Dobar dan, lijepi pozdrav. Dakle, dok evo mi smo i ovdje, upravo je u tijeku 26. novembra konferencija o klimatskim promjenama. Ono što imamo prilike vidjeti, bez obzira što je cijeli svijet, a Hrvatska pogotovo, u kontekstu korone, svi smo izbezumljeni od broja kako i jesu, ali ono što imamo prilike čuti sa te konferencije, da se ovaj put ne govori niti lagano, niti blago, nego se zapravo vrišti o krizi u kojoj se nalazimo. I upozorava se na hitnost koja je potrebna u reakcijama i djelovanju svih zemalja. Biće određeni zaključci, postoje dvije predstavnici, dvije zemlje koje ne sudjeluju, a to su Kina i Ruska federacija, a recimo inicijativi se nakon dugo vremena pridružuju i Brazil. Govori se o tome da treba zaustaviti smanjenje šumskih površina, dati su veći rokovi i naravno na prvoj konferenciji je bio i naš premijer koji se jako voli slikati u društvu, recimo sad se slika u društvu Johnsona, pa legendarnog Charles Michela i sve ostalo i onda jedno govori tamo, a drugo kad se vratimo ovdje. On je recimo tamo mrtav hladan obećao da ćemo mi do 2030. zasaditi milijun stabala godišnje. Ali, recimo, bilo bi puno bolje da je obećao da će zaustaviti devastaciju hrvatskih šuma koja se događa cijeli dan. Ne treba daleko ići. Dovoljno je da se proveze ili prošeta obroncima medvjedice i apsolutno jedan vidi šta se desilo sa devastacijom šuma, da je medvjedica u pojedinim dijelovima potpuno ogoljena i da je to situacija koju imamo u Hrvatskoj. Dakle, jedno je obećati, a drugo je stvaran život. Dugo nam je trebalo da donesemo određene strategije. Iza toga akcijski plan za provedbu recimo strategije niskougljičnog razvoja je još negdje u povojima i nemamo ga. Ali premijer kad ide onda se hvali i govori o tome kako ćemo smanjiti ovo ili ono, ali neke elementarne stvari nije spreman napraviti. 2020. u saborsku proceduru prije izbora sam uputila zaključak, odnosno nije zaključak nego rezoluciju koja je bila na tragu rezolucije koju je donesao Europski parlament godinu ranije, gdje smo tražili da se hitno da Vlada hitno poduzme sve potrebne korake za zaustavljanje globalnog zatopljavanja. Vlada je prijedlog, nadam se da se niko ovdje ne čuje, odbila uz obrazloženje da korake već poduzimam. U to vrijeme, kad je to odbila, nije još bila ni usvojena strategija niskougljičnog razvoja, ni strategija prilagodbe klimatskim promjenama koja je u međuvremenu usvojena. Ponovo ću uputiti strategiju da Vlada donese takvu strategiju kako su donijeli, odnosno rezoluciju kako su donijeli i sve druge zemlje. To se zove rezolucija o prilagodbama i vezano s klimatskim promjenama i što Vlada treba poduzeti. Jednako tako, na Glasgowu se govorilo o potrebi obrazovanja i naš premijer između ostalog rekao da bez obrazovanja i podizanje svijesti o borbi protiv klimatskih promjena neće se moći napraviti, da o tome treba voditi računa, da je ranije životne dobi, dati još vrtića pa nadalje. Bilo bi dobro da to imamo onda i u kurikulumu za obrazovanje, ali ne budi ljena. U proceduru ću poslati i zaključak koji bi Sabor nadležno ministarstvo obavezao za pripreme kurikuluma za obrazovanje o klimatskim promjenama. Klimatske promjene su činjenice. Klimatske promjene nisu nastale ni jučer, nastale ni danas. Klimatske promjene su nešto što je nastalo godinama. I one razlozi, pa mi smo mala zemlja, pa što mi možemo napraviti? Svako svojim djelovanjem može napraviti. Svako može manje nositi najlon vrećica, može odvajati otpad, može voditi računa, a ono što može napraviti, može napraviti naš premijer.